Sina i Duha Svetoga. Amen. Molimo te, Gospodine, za sve ovdje stradale i poginule i za sve one koji su sudjelovali u tim zločinima. Budi svima milostiv i primi ih u svoje kraljevstvo nebesno. Dakle, nalazimo se na prostoru poznatog Maceljskog grobišta. Ove zgrade tamo su zapravo bile posljednje zgrade do kojih su jedan dio zarobljenika dovođen. Tu su skidani nam je jednom dijelu odjeća i dalje su vođeni na brdo, gdje se u brdima nalaze negdje između 120 i 150 grobišta, to još nije jasno. Najtočniji podaci koji se iznose su oko 130 grobišta. 23 su ekshumirana 1992. godine pod vodstvom Branka Vidačaka, predsjednika hrvatskih političkih zatvorenika. I od tada su ostaci čuvani, odnosno bili u Zavodu za patologiju na Medicinskog fakulteta sve do 2004. godine kada je počela izgradnja ove kapelice i gdje su ostaci 1163 osobe, među kojima su identificirani i Franjevci koji su bili zatočeni u jednoj vrsti kućnog pritvora u župnom stanu u Đurmancu. Tako da oni su likvidirani 4. lipnja i njihov popis se nalazi na spomen ploči kod kapelice. Dalja istraživanja nisu vršena, iako je i pri izgradnji autoceste pronađen dio zemnih ostataka. Dakle, grobišta se ovdje zapravo nalaze vjerojatno na čitavom prostoru i to bi bilo jedno vrlo teško i dugotrajno istraživanje, ako ikada do njega zapravo bude došlo. Međutim, bez obzira na to, ovo je u Hrvatskoj grobište koje ima najdostojanstveniji prikaz. Znači, izgrađena je crkva, križni put, spomen ploča, definitivno najviše zemnih ostataka je ekshumirano, najviše je pronađeno, najviše je identificirano. Ono što je važno reći što se počinitelja samih tiče, počinitelji su vjerojatno bili članovi okružnog komiteta KPH, najniže rangirani, dakle najniži stupanj koji je ovdje bio kao stražar su bili članovi okružnog komiteta. Šafranko je otkrio 15 imena počinitelja, znao je da ih je bilo 60. Dakle, 60 ljudi je ovdje likvidiralo nekih 13 do 15 tisuća ljudi. Naravno, oni nisu odjednom likvidirani, oni su postupno likvidirani, dovođeni su iz logora Mirkovec, Sveti Križ, Oroslavlje, u Krapini i u samom Đurmancu. Jedna od posljednjih postaja, jednom dijelu je bila pilana u samom Đurmancu, a drugome je bila ova kuća koju imamo prijeko. Čitav prostor je dugo poslije rata bio pomno zaštićen i čuvan. Tu je bilo jedno od odmarališta Josipa Broza i lovište, gdje je navodno on dolazio loviti. Šume ove su uglavnom bile privatne, nacionalizirane su i naravno pristup također njima je bio nedostupan. Dakle, vrlo je mali broj onih koji su išta rekli o ovome i sumnjivi su načini stradanja onih koji su rekli. I Šafranko i autor knjige Fran Dživičnjak stradali su pod nepoznatim okolnostima i neriješenim što se tiče slučajeva od policije.
Nalazimo se u gradskom groblju Maribora pod nazivom Dobrave. Ovo je ulaz, istočni ulaz u Maribor od Ptuja i ono što je zanimljivo odavde je dalje sve do Pohorja bio protutenkovski rov koji su izgradili Nijemci za obranu Maribora. Dakle, protutenkovski rov je išao sve do Pohorja. Ovdje piše 3,5 km, ali radi se o gotovo 5 km udaljenosti. Ovdje je građena, proširivana je cesta i na taj način je zapravo otkriveno grobište, odnosno otkriven je jedan dio tog groba iz kojeg su izvađeni zemlji ostaci 1179 pripadnika postrojbi Nezavisne države Hrvatske. Ovdje na ovom mjestu, odnosno prije ovog mjesta, bila je jedna baraka u kojoj su oni morali skinuti svu svoju odjeću i poslije toga su vođeni na strijeljanje. Strijeljanja su vršile razne postrojbe Jugoslavenske armije, uglavnom pripadnici 3. armije. Konkretno postoje dokumenti koji govore o sudjelovanju postrojbi 17. istočno-bosanske divizije, gdje se točno govori i kada su bile likvidacije, recimo od 20. do 30. svibnja 1945. godine. Zna se, isto postoje dokumenti da su određene postrojbe tražile 30.000 metara bakrene žice koja je koristila za vezanje zatvorenika. Pretpostavka je da je najmanje 15.000 ovdje likvidirano, a brojke idu i do 80.000. Ono što je važno, u dužini od 740 metara tog rova su izvršene sondaže i na 28 takvih sondaža pretpostavka je da se tu nalazi najmanje 10.000 mrtvih ljudi. Dalja istraživanja nisu vršena, no postoje još na nekoliko mjesta sigurni podaci da se i tamo nalaze tijela, međutim zbog skupoće i svega ostaloga nije moguće naići. Ono što ste mogli vidjeti zapravo da je to grobište uglavnom označeno slovenskim oznakama, a nema nigdje hrvatskog jezika, nažalost. Vidjet ćemo hoće li premijer ispuniti dato obećanje kako će oni obilježavati Tezno, a ne Bleiburg. Bio sam još malo dijete kad je pokojna baba stalno gledala hoće li se vratiti njen sin, moj stric sa Bleiburga, bile su to 60. godine, ali nikada nije mogla shvatiti i prihvatiti, uvijek se nadala do zadnjeg dana da će se pojaviti. Ne znam hoće li.
Nalazimo se na središnjem mjestu u predaje Hrvatske vojske i civila u svibnju 1945. godine. Zgrada koja je iza nas je zgrada željezničke postaje Bleiburg, gdje je većina Hrvatske vojske tada 15. svibnja predala svoje oružje. Bleiburg je središnja točka povijesti hrvatskog naroda. To je središnje mjesto stradanja tog naroda u 20. stoljeću, posebice od 1941. godine i stvaranja Hrvatske države. Ovdje je završetak jednog dijela tog stradanja, a početak drugog, koje se često naziva križni put. Ali ovdje je točka kulminacije dobra i kulminacije zla. Dobro je kulminiralo u predanju do smrti, a zlo u onome što imamo prilike i danas slušati, gledati i čuti. Dio vojske koja se nije predala, jedan manji dio, napustio je ovo područje i obroncima ovih planina i šumama krenuo dalje prema drugim prostorima, ilegalno izvukavši se na taj način u američku zonu djelovanja, odakle su dalje išli uglavnom prema Italiji i prema izvan europskim državama, spašavajući i vlastiti život. Pa evo, ovdje sam došao prisjetiti se svih palih žrtava 1945. godine na ovom mjestu. Pa prije svega iz obiteljskih razloga, jer članovi moje obitelji su stradali na križnim putevima koje ovo mjesto simbolizira. Također zato što ovo mjesto simbolizira i onih 45 godina kad se o tome nije smjelo govoriti, kad se nije smjelo biti Hrvat, i zbog toga sam danas ovdje. Možemo li znati odakle? Inače sam iz Rame u Bosni i Hercegovini, ali studiram u Zagrebu. Što? Studiram povijest na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Hrvatski narod je u povijesti mnoštvo puta stradao, nažalost, i ovo je svakako jedno od najvećih naših simbola stradanja koje vjerujem da se više nikad neće ponoviti, i vjerujem da hrvatski narod ima pravo na budućnost slobodnu od nasilja, totalitarnih sustava, drugih naroda, nacija. Evo, obiteljska stranka će voditi i vodi politiku takvu da svaka žrtva ima pravo na grob, pravo na dostojanstvo, ali i da svaki zločinac ima pravo na osudu zločina i da ima pravo na pokajanje. Evo, obiteljska stranka poziva sve one koji su činili zločine u cjelokupnom komunističkom sustavu, dakle od 1942. godine pa sve do 90. godine, ali pozivamo i one koji na krilima tog i takvog zločinačkog sustava danas ponovo čine veliko zlo i otvaraju mogućnost budućih velikih rana i sukoba u hrvatskom društvu i u hrvatskom narodu. Neka se ostave tog posla, jer više se to neće moći ponoviti i hrvatski narod sigurno više neće dopustiti zaborav svojih žrtava.
Tehar je mjesto pored Celja koje je 1945. godine bilo logor i stratište i gubilište. Ono što je zanimljivo da je to najveći logor oko Celja, a čitav grad Celje je bio zapravo logor. Celje je bilo raskrižje križnih putova, najveće i najznačajnije. Ono što još treba naglasiti da je u Celju zapravo i oko Celja stradali su vojnici svih vojski, i Nijemci i vojnici Hrvatske vojske i civili i vojnici Jugoslavenske vojske u otadžbini. Dakle, tu je bilo jedno od najvećih gubilišta uopće u Drugom svjetskom ratu. Ovdje je postojao i najveći spomen o tim stradanjima, odnosno postojali su najveći spomeni o tim stradanjima i najranije su počela istraživanja, tako da je ovaj spomen park i spomen područje jedno od prvih uređenih i obilježenih u Republici Sloveniji. Zapravo istraživanja grobišta su i počela najviše u ovom prostoru, iz ovog prostora. Logor Teharije je bio logor, ali istodobno i stratište i gubilište. Jedan dio odvezen je u sve dijelove okolo grada. Imamo gubilišta, odnosno grobišta u rudniku Pečovniku. Odavde su odvoženi i u Barbarin rov. Ovdje su ubijani i likvidirani. Posebno je zanimljivo, postojali su bazeni cinkarne Celje koji su služili u kemijske svrhe. Međutim, u tom vremenu u te bazene su prvo uvodili ljude, potom su bazene zatvarali, a onda puštali vodu do vrha, čekajući da se ljudi tako na taj način uguše. Kada bi se ugušili, vodu su ispuštali i mrtva tjelesa su onda skupljali i vozili u grobišta gdje su ih zatrpavali. Još za razliku od ovih grobišta koje smo imali prilike na Macelju i u Teznom, gdje postoje približni podaci, približne brojke, ovdje na ovom području takvih brojki nema, ali one su znatno veće nego što su u Teznu i u Macelju, zato što su i grobišta puno brojnija i puno veća.
Barbarin rov jedno je od najpoznatijih u posljednje vrijeme grobišta u Republici Sloveniji koje je završeno prije godinu dana, dvije. U njemu je istraženo negdje oko 2000, otkriveno oko 2000 smrtnih tijela koje su komunisti jedan dio dovezli ovdje u vodoravnom smjeru na ovaj ulaz, a kada više nisu mogli ubacivati ih na ulaz, unositi, onda su ih bacali kroz okomita okna koja su služila za ventilaciju. Rov je potpuno pun bio zapravo tijela tih ljudi i ono što je zanimljivo, 5,5 metara je pregrada od pregrada koja je odvajala ovaj ulaz i leševe da ne bi se do njih došlo. Izgrađen je betonska pregrada, pa je onda stavljena ilovača između, pa onda još jedna betonska pregrada do tih leševa. Ono što treba kako spomenuti jeste da u Celju nismo spomenuli, to je da je tamo jedan logor bio za djecu, gdje su bila djeca odvojena od majki i očeva i gdje se njih preodgajalo. Republika Hrvatska je prošle godine potpisala međudržavni sporazum sa Republikom Slovenijom o tome da će obilježavati i sudjelovati u sufinanciranju svih grobišta u kojima se nalaze Hrvati. Kao što smo imali prilike do sada vidjeti, taj sporazum se nigdje na ovim grobištima koje smo mi sreli zapravo ne održava i ne ispunjava. Nismo naišli nigdje ni na kakav spomen da je netko od bilo kojih institucija Republike Hrvatske došao ovdje, a jedan od velikih prigovora Republike Slovenije Hrvatskoj je upravo to da zapravo je potpisala nešto što ona do sada ne ispunjava. To nam se čini poznato i kod nas. Barbarin rov je jedino rudarsko okno koje je istraženo, i to ovdje u Barbarinom rovu je samo jedno istraženo. Sigurno postoje podaci za još jedno takvo, možda i veće grobište. U Celju postoji još pečovnik koji je blizu Teharija, još bliže, on je odmah iznad Smrdo između Celja i Štora, čitavo, dakle, Velenje, Šoštanj, Trbovlje, Zasavski rudnici, u svim tim rudnicima su zapravo se nalazila tijela, odnosno bacali su stradale i poginule, odnosno hrvatske vojnike i civile, ne samo hrvatske vojnike i civile, nego i Njemce, i Mađare, i Italijane, ovdje ne toliko, ali bilo je i Italijana. Dakle, to je jedna vrsta grobišta, rekli bismo, osim onih protutenkovskih jaraka, osim grobišta gdje su sami zarobljenici i uhićenici kopali sebi grobove, i osim krških jama koji su daleko veći u onom prostoru, u krškom prostoru gdje njih ima i gdje su ih kao prirodne koristili za likvidaciju.